Zdravo dobri ljudi, koristim ovu priliku da vam se predstavim u prvom videu na ovom kanalu. Zovem se Filip, vi gledate Zdrava TV kanal. Ovdje se ne ustračavamo postavljati pitanja, razmišljati van okvira narativa, a ujedno pokušavamo i pružiti odgovore na ne tako jednostavno pitanje tko smo i odakle dolazimo, ili barem pokrenuti raspravu u okvirima zdravih tema. U godini koja obilježava jubilej 1100. godišnjice tobože nastanka Hrvatskog kraljevstva, mi se pokušavamo zapitati neka važna pitanja i okrećemo se tamo gdje nije fokus javnosti. I dok na izložbama koje se odvijaju diljem Lijepe naše, svi ustrajno govore kako smo mi kao cjelovit narod Kraljevstva Hrvata nastali tek prije nešto više od 1000 godina, a navodno se naselili tek u stoljeću 7. na ovim prostorima. Platforma Zdrava TV preispituje taj narativ i skuplja materijale koji ukazuju na možda drugačiji obrazac naše povijesti, a o kojima ćemo se više pozabaviti u narednim videima. Kako se bliži kraj jubilarne godine postanka kraljevstva, mi se vraćamo na mjesto koje je oblikovalo našu povijest, na mjesto gdje je počela nestajati drevna država naših predaka, na mjesto gdje je nestalo Hrvatsko kraljevstvo. Evo, dragi ljudi, nalazimo se na spomen mjestu našeg posljednjeg hrvatskog kralja. Rekao bih ne samo kralja hrvatske krvi, nego općenito posljednjeg hrvatskog kralja. I kao što vidite, tadašnji kraljevi su nosili bradu. Nosili su bradu jer to je bilo znak moći, znak snage i za razliku od ovih današnjih običaja gdje mora biti sve friško obrijano, ali eto, u svakom slučaju nalazimo se na mjestu koje ljudi kažu da je pravo grobno mjesto. Vjeruju da je tu naš posljednji kralj i pokopan. Neki navode kako je tu možda privremeno pokopan, ali zapravo možda to vjerojatno nikada nećemo niti saznati, jer u svakom slučaju gdje god on bio pokopan, legende i narodne predaje govore kako je upravo ovdje na ovoj gori, na jednoj zanimljivoj gori koja se nalazi između ostalog kao jedna linija između dvaju svjetova, ali to je možda ipak tema za neki drugi video. U svakom slučaju mnoge pjesme se broje i pjevaju upravo u spomen našeg posljednjeg, rekao bih, pravog kralja koji se nastojao boriti protiv nekakvih okupatora, stranih sila, pa i stranih djelovanja i vjerovanja između ostalog. Bilo kako bilo, ova gora se ne nalazi tako daleko od Zagreba, otprilike 1,5 sata vožnje ima, zaista netaknuta praktički priroda. Eto ga, dok se širi smog u Zagrebu i lete čestice svakakvih materija i mi to udišemo, ovdje imamo lijepu netaknutu prirodu gdje kako i priliči zimi. I snijeg je isto tako fino napadao, zaista jedna lijepa idila i dobra prilika ne samo da se maknemo iz zagušenog grada, velikih mjesta u prirodu sa svojim obiteljima, nego da usput nešto i naučimo o našoj povijesti, o kojoj se jako malo priča, i da naučimo možda našu djecu, naše bližnje, naše prijatelje, upravo preko ovakvih nekakvih mjesta o nekim pametnim stvarima, umjesto da sjedimo po cijele dane, igramo igrice, scrollamo po beskorisnim sadržajima. Ovo je zaista jedno mjesto za odmor za dušu, za tijelo, prava božićna i zimska idila ako hoćete. I opet kažem, jedno mjesto gdje se može nešto korisno naučiti, a upravo koristim i ovu priliku da se javim ovako i uživo sa terena u sklopu ovog videa koji gledate, i kako bi vam možda i jednu pametnu stvar kazao.
jer na ovom kanalu pričamo upravo o stvarima o kojima ne priča mnogo ljudi, o stvarima koje su možda malo manje poznate. Tako da eto, do idućeg puta pozdravljam vas sa jedne lijepe gore, sa gore koja se prije nazivala Gvozd, kao što sam već napomenuo možda, a koja je upravo u spomena našeg posljednjeg kralja dobila i naziv Petrova gora. Sve najbolje za blagdane i svako dobro ljudi.